Dakle, ovo vam je akcija do kraja ovog mjeseca ili vikend akcija ili do kraja ovog mjeseca. Dakle, matematika, zbirka detaljno riješenih zadataka, to jest detaljno riješenih testova, prvi i drugi dio i zbirka inicijalnih testova. Cijena je prvi dio 25 eura, drugi dio 25 eura, inicijalni testovi su 15 eura. Do kraja ovog mjeseca, komplet ako naručite, matematika 8 vam je 40 eura, inicijalne testove dobijete na poklon. Uz tu matematiku dobijete i plastificirane formule iz matematike za 8. razred. Imamo i fiziku 8. Cijena fizike 8 je, cijena je fizike 35 eura, znači fizike 8, koja je u dva dijela, zbirka detaljno riješenih zadataka, sad je na akciji 26 eura. Da, za detalje još dobijete plastificirane formule. Uz to, za detalje nas kontaktirajte.